Iz šumovitog Benkovca natrag u Zadar, na plivalište Kolovare. Domaćin Plivački klub Zadar svoj je dio posla odlično odradio. Upućeni su nam odmah naglasili kako su glavni favoriti, barem što se ženskog dijela natjecanja tiče, cure iz SAD-a. To se na koncu pokazalo istinitim. Imamo samo cure, 4 cure. Imamo 2 iz New Yorka, 2 iz Clevelanda. Su nastupale već? Jesu, nastupali su dosta dobro do sada. Kako ste zadovoljni? Molim? Kako ste zadovoljni? Sam zadovoljan. Imaju čak, zaboravio sam imati iz Pensilvanije 2 cure isto. Ja dosta sam zadovoljan. Sve je na najvišem nivou. I smještaj, i hrana, i organizacija. Jako smo zadovoljni i vjerujem da ćemo ići na sljedeće igre gdje god bude. Turističko naselje Zaton odlikuje se velikim brojem teniskih terena. Stoga je ova lokacija s pravom odabrana za teniski turnir Hrvatskih svjetskih igara. Poznato vam je kako za vrijeme igranja tenisa razgovora nema. Igra zahtjeva vrhunsku koncentraciju, pa ni mi nismo htjeli ometati tenisače. Hrvatske svjetske igre nisu samo natjecanje, bilo je tu i pravih fešti, baš poput ove u Poličniku. Neizostavan dio svake fešte jest dobra hrana, a ovdje ju je bilo u izobilju, i to one domaće. Od kruha, kroštula, kolača, pa do pršuta. Maslinova ulja, i vina. U sklopu fešte predstavljena je i knjiga Hrvatski misir autora Ante Kolege. U kulturno-zabavnom dijelu programa nastupila su brojna kulturno-umjetnička društva. Nas je najviše zaintrigiralo ono iz Radovina. Mi smo izveli zapravo večeras na ovoj maloj feštici, zapravo velikoj fešti u Poličniku gdje se sastali Hrvati iz gotovo čitavog svijeta. Jedan dio našega programa koji se sastoji od pjesme i plesova vezanih za ovaj naš kotarski, dinarski kraj. Međutim, ima nešto specifično kod nas. U našem programu se očituje to da smo dosta blizu mora, Radovin samo mjesto, pa se tako i u pjesmi i u plesu osjeti ta mješavina jadranske i te dinarske kotarske zone. Evo ovdje mogli ste vidjeti kod naših nošnji da imamo zapravo 3 sloja nošnji. Rekonstrukciju naše nošnje je radio profesor etnolog Livio Marijan i napravili smo nošnju s kraja 19. stoljeća, tako da imamo nošnju dakle s kraja 19. stoljeća i danas nošnju koju nose još uvijek naše starije žene koju vidite na ovim mladim curama. One zapravo nose tu današnju nošnju koja se uspjela sačuvati, a na najstarijim ženama u ovim jašmacima šarenim vezenim
cijenim, to je nošnja, dakle, s kraja 19. stoljeća od naših prabaka. Svojim modernim viđenjem folklora okupljena je oduševila i hrvatska mladež iz Venezuele. Što ste nam večeras izveli ovdje? Dobro, kak sam rekao prije, mi već 30 godina plešemo u Venezueli i u tih 30 godina mi stvarno smo plesali onaj čisti hrvatski folklor. Ali dobro, godine su prošli i onda smo počeli vidjeti da više mladi nisu se htjeli sa folklorom baviti, jer kažu da je to ko stare pjesme i da je nije to nešto ovako moderno. Onda kad smo prošlo ljeto došli tu u Hrvatsku, našli smo jedan CD od Lada, što je čisto techno etnični folklor, ali već sa tim kombinacijama moderne pjesme. I onda smo našu ličko kolo smo to pretvorili u taj vanguardni, ne znam točno riječ hrvatsko, od vanguardije, ne? Od budućnost, nešto moderno, jednu ličku moderno. To je posebno bilo dobro. Pa dobro je, posebno je ovo što ima nas puno, okupili smo se Hrvati cijelog svijeta i tako. Samo da vas pitamo kako nam se zabavljate večeras? Izvrsno. Moramo zahvaliti toliko svjetskim igrama kao ljudima iz Poličnika, kako su nas časte stalno. Nije samo u Poličniku bilo veselo, pravu atmosferu stvorili su i Bibinci. Zasluge za onaj glazbeni dio idu Tomislavu Braliću i Ivici Sikiriću Ići. Ali ipak je ovo jedna lijepa manifestacija koja okupila Hrvate iz cijeloga svijeta. Pa znate što, to je jedna stvar koja je za nas sve skupa, neka bi zlat. To je ono da nas okupi sve skupa, eli? Da jednostavno sjetimo jedno srce, ja bih rekao jedno srce, evo. Hej, noću se često probudim, Kako su Bibinje pravo ribarsko misto, ovdje nije bilo pršuta, već samo svježe ribe i dobroga vina. Dijelimo tunu i srdele. I kako ide? Pa poprilično dosta dobro jer dolazu dosta ljudi, kupuju i tako. Je domaće, ali friško? Je domaće, iz našeg mora. Evo večeras ovdje u Bibinjama jako živo. Pa eto, nam je u svakom slučaju drago da možemo primiti sve ove naše drage Hrvate koji su došli iz ovih svih zemalja svijeta u svoju rodnu domovinu i to nam je zbilja izuzetno drago. Čujemo da se oni svi lijepo zabavljaju. A kako je ne bi kad ste nadaleko poznati kao dobri domaćini? Tako je. Bibinje uvijek bilo gostoljubivo, pogotovo kažemo za ove naše ljude. I evo, mi smo za njih spremili tunjevinu, srdelu, spremili smo i lignje na žaru. Svi oni kod nas to mogu dobiti potpuno besplatno uz ovu lipu glazbu našega Tonču Iću. Sve mukte? Sve mukte za njih. A ne možemo dati baš za svaku, ali za ove naše drage goste sve mukte, sve besplatno. A je li friško sve? Sve je friško, sve mukte. Imamo i vina i domaćega i... To nećemo stignuti. Pive, svega ima. Dobro. A slušajte... Ovo je iznad 18. Vidjeli ste ovu tunu od 10 kila. 10 kila ima? Na ovu veličanstvenu Bibinsku noć nitko nije mogao ostati ravnodušan, ponajmanje naši Hrvati iz iseljeništva. Kako ti je ovdje u Bibinju? Odlično, fino, zabavljamo se. Bungalovi su lijepi, fino. Atmosfera večeras? Atmosfera je divna, u ove protekle 2 noći fino je bilo. Zabavljamo se, što je najvažnije, i družimo se, to je najvažnije. Atmosfera odlična i treba samo zahvaliti organizatorima i domaćinima na prijemu i svaka čast, hvala lijepo. Spiza i glazba dobro. Odlično, super sve. Raspoloženje, pravo druženje, odlično.